どうだろう。Javno objavlja sljedeće. Prvooptuženi Matej Marković i drugooptuženi Đuro Barišić krivi su što su dana 24. prosinca 2022. u vremenu između 15 i 15.30 sati u Slavonskom Brodu na šetalištu braće Radića od kućnog broja 12 ispred ugostiteljskog objekta Prohibition za vrijeme tučnjave više osoba u kojoj su i sami sudjelovali s Robertom Milevskim, Franjom Jurišićem, Gabrielom Kuzmanovskim i Matom Barišićem s jedne strane, a Kristijanom Erejzom, Leonom Ćurićem, Tomislavom Topićem, Matom Katavićem i Bornom Sabljićem s druge strane. Za vrijeme dok je sudionik tučnjave Kristijan Erejz obučen kao Djed Mraz uslijed jednog udarca pao na tlo i za vrijeme dok se još u ležećem položaju nalazio na tlu, prvo okrivljeni Matej Marković prišao istom i u nakani da ga teško tjelesno povrijedi, prvo okrivljeni Matej Marković dva puta ga udario nogom u glavu i to drugi put tako snažno da je zbog tog udarca oštećeni Kristijan Erejz zadobio tešku tjelesnu povredu u vidu natučenja glave, perforacije, prsnuća, bubnjića, lijevog uha i potresa mozga s gubitkom svijesti, a drugo okrivljeni Đuro Barišić prišao isto pristajući da ga teško tjelesno ozlijedi, udario ga nogom u lijevu stranu prsišta od kojeg udarca oštećeni Kristijan Erejz zadobio tjelesnu povredu u vidu natučenja prsnog koša s lijeve strane. Dakle, prvo optuženi Matej Marković, drugoga teško tjelesno ozlijedio, a drugo optuženi Đuro Barišić s namjerom da drugoga teško tjelesno ozlijedi poduzeo radnju kao prostorne i vremenski neposredno prethodno stvorenju bića kaznenog djela teške tjelesne ozljede. Čime su prvo optuženi Matej Marković i drugo optuženi Đuro Barišić počinili kazneno djelo protiv života i tijela i to prvo optuženi Matej Marković teška tjelesna ozljeda opisano i kažnjivo po članku 118 stavak 1. Kaznenog zakona, a drugo optuženi Đuro Barišić pokušaj teške tjelesne ozljede opisano i kažnjivo po članku 118 stavak 1. Kaznenog zakona u svezi članka 34. Pa se prvo optuženi Matej Marković na temelju članka 118 stavak 1. Kaznenog zakona osuđuje na kaznu zatvora u trajanju jedne godine i 4 mjeseca, pa mu se na temelju članka 57 stavak 1. Kaznenog zakona izriče djelomična uvjetna osuda na način da neuvjetovani dio kazne zatvora iznosi 6 mjeseci, a preostalih 10 mjeseci uvjetovanog dijela kazne se neće izvršiti ako prvooptuženik u roku 2 godine po pravomoćnosti presude ne počini novo kazneno djelo. Dok se drugooptuženi Đuro Barišić na temelju članka 118 stavak 1. Kaznenog zakona u svezi članka 34. osuđen na kaznu zatvora u trajanju 8 mjeseci, pa mu se na temelju članka 56. Kaznenog zakona izriče uvjetna osuda, te kazna zatvora na kojoj drugooptuženik osuđen neće biti izvršena ako isti u roku 1 godine po pravomoćnosti presude ne počini novo kazneno djelo. Na temelju članka 158 stavak 2. Zakona o kaznenom postupku, oštećenik Kristijan Erejz sa imovinsko-pravnim zahtjevom upućuje u parnicu. Na temelju članka 148 stavak 1. u svezi s člankom 145 stavak 2. prvo optuženi Matej Marković i drugo optuženi Đuro Barišić dužni su podmiriti troškove kaznenog postupka, a o troškovima će se odlučiti posebno rješenje na temelju članka 148 stavak 4. Zakona o kaznenom postupku. Kako ste vi zadovoljni presudom, hoćete se žaliti? Kao opunomoćenik oštećenika Kristijana Erejza, ja se ne mogu žaliti. Na državnom odvjetništvu je da odluči da li će se žaliti ili ne. Sa svoje strane mogu kazati da je Kristijan zadovoljan da je ovo završilo, kako god. Odluka suda je takva, kako ste čuli. Kažem, državno odvjetništvo će odlučiti da li će se žaliti. Ja samo mogu kazati da Kristijan i dalje trpi posljedice toga događaja, stanje njegovog sluha je i dalje neizvjesno.
I još jednom, odluka je državnog odvjetništva, da li će biti zadovoljna ili ne. Hvala. Hvala vam. To je nepravomoćna presuda, evo, kako je vaša strana zadovoljna, hoćete se žaliti? A vidite, teško je sada bilo šta reći o zadovoljstvu ili nezadovoljstvu, s obzirom da se radi o jako specifičnom slučaju, ja bih rekao izoliranom slučaju, koji je od samog početka bio popraćen medijski. I radi se o takvom kaznenom dijelu za koje je u pravilu jako velika rijetkost da se izriče bezuvjetna zatvorska kazna. Tako da mislim da u pravilu kao branitelj sam nezadovoljan, a to ćemo iskazati u žalbi koja će najvjerojatnije uslijediti nakon ovog izvješća. Mislite da je presuda trebala biti oslobađajuća? Ne. Govorim o uvjetnoj osudi. Mislim da je u potpunosti trebala biti uvjetna osuda. Tako je. Ali evo, vaš klijent je rekao da je on zadovoljan. Zadovoljan je, pazite, iz razloga što je 3 mjeseca bio u istražnom zatvoru. Pazite, nije lako biti u istražnom zatvoru, pogotovo ukoliko je svjestan činjenice da je izgubio posao koji je volio, čuli ste što je rekao u sudnici, tako da zadovoljan je što je vani, što nas slobodi. I što sad ide? Znači on sad čeka poziv da odsluži još 3 mjeseca ili čeka pravomoćna presuda? Mi čekamo sada presudu, znači imat ćemo na tu presudu pravo žalbe, a onda ćemo vidjeti, pazite, ima više varijanti ishoda cijelog ovog postupka. Da li će se državno odvjetništvo žaliti, da li ćemo se mi žaliti, vidjet ćemo, moram vidjeti sa klijentom. Pa sad ste rekli da ćete se žaliti. Rekao sam, ali ne mogu, znači moramo jednostavno nakon ovog dana dobro prospavati, smiriti se, pa ćemo onda hladne glave odlučiti što i kako dalje. Hvala vam puno. Hvala.